Na obalama nemirnog Indijskog oceana i uz rijeku Svan, a u sredini metropolije Perta u zapadnoj Australiji, u blizini crkve Svete Ane i poznatog dingaša Alana Bonda u North Fremantlu, smjestio se Hrvatski centar, kojega početkom 70. godina započeše graditi hrvatski rodoljubi na ovim prostorima. U vrijeme kada se ovdje nije bilo lako javno izjašnjavati Hrvatom ili hrvatski govoriti, mala skupina hrabrih Hrvata započeše uz Božju pomoć razmišljati o izgradnji svoje hrvatske kuće. Sve je započelo dolaskom prvog hrvatskog svećenika, velečasnog Večeslava Šupuka, 1971. godine. Velečasni Šupuk je svećenik Splitsko-makarske nadbiskupije, dakle sin južnjačke krvi, koji je savršeno poznavao dušu čovjeka svoga kraja. Hrvati u to vrijeme nisu imali svoje crkve, niti svoga svećenika, tako da je veliki teret pao na pleća ovoga mladog svećenika. U njega su bile uprte oči dobrih ljudi koji su mu bili na raspolaganju i nudili svoju pomoć. Nekolicina njih zajedno sa svojim svećenikom Večeslavom Šupukom pođoše nadbiskupu Perta, Johnu Lancelotu Goodiju, tražiti pomoć. On je jako dobro poznavao teškoće hrvatskoga čovjeka, budući da je hrvatski jezik učio kao mladi svećenik početkom 30. godina, boraveći 2 godine u Hrvatskoj. Bio je to puni pogodak u sridu. Nadbiskup Goody daje ključeve Svete Ane u North Fremantlu za pastoralne potrebe Hrvata katolika na ovim prostorima, ali pod uvjetom da se za nju brinu i da je uzdržavaju. Ponudio im je također da kupe polovicu zemlje na kojoj se nalazi ova crkva, kako bi sagradili i svoj budući društveni dom. Brzo se proširila vijest da su Hrvati dobili svoju crkvu. Prva misa na hrvatskom jeziku u crkvi Svete Ane održana je 20. studenog 1971. godine, koju je predslavio velečasni Večeslav Šupuk. Od tada njega više nitko nije mogao zaustaviti, ostvariti i onu drugu nadbiskupovu ponudu, imati jednoga dana u blizini crkve Svete Ane i Hrvatski društveni centar. Njemu se pridružiše i hrabri hrvatski rodoljubi toga vremena, te na sastanku koji se održao u prostorijama župnoga ureda izabraše i svoj prvi upravni odbor budućeg Hrvatskog centra od 12 članova. Tako je to službeno počelo. Dobro organizirani, pokrenuše i ostale hrvatske udruge i rodoljube na ostvarenju zajedničkog cilja, jednoga dana imati i svoj društveni centar. Otkupiše od nadbiskupa iz Perta zemlju i na njoj udariše temelje svoga budućeg zajedničkog doma. Velečasni Šupuk napušta zapadnu Australiju 27. studenog 1974. godine. On odlazi na novu pastoralnu dužnost u Melbourne, a na njegovo mjesto dolazi velečasni Josip Vidaković, koji je 17. listopada 1976. godine blagoslovio temelje budućeg Hrvatskog centra, u koji se položi i šaka zemlje, a koju iz Hrvatske donese Ljubo Tamfara. Kad se bratska srca slože i olovo plivat može, kaže stara narodna mudrost. Sve je sada bilo usmjereno onome trenutku u kojem će se jednoga dana na ovoj zemlji zavijoriti hrvatski i australski barjak. Mnogi su to tada samo sanjali i tiho u svome srcu priželjkivali, ali kako je krenulo, s novima je dana 6. kolovoza 1977. godine došao kraj.
Mnoštvo okupljenoga naroda oko svoga hrvatskog centra plijenilo je oči znatiželjnih hrvatskih neprijatelja sa pitanjem: zar vas ima toliko? U prvim redovima toliki uzvanici iz društvenog i političkog života zapadne Australije, zajedno sa ostalim gostima i prijateljima na parkingu ispred nove zgrade, sa nestrpljenjem iščekuju trenutak dolaska dragoga gosta nadbiskupa Goodya, kome je pripala dužnost blagoslova i otvorenja Hrvatskoga centra. Bio je to uistinu blagoslovljeni trenutak u kojem se iščitavala sva prošlost, sadašnjost, a i budućnost hrvatskoga čovjeka na ovim prostorima. Sve je to samo 100-tinjak metara udaljena od toga mjesta promatrala crkva Svete Ane, pod čije svodove će se nastaviti okupljati Hrvati katolici, vjerni rodu svome i svojoj svetoj katoličkoj vjeri. Ona je od tada udružena sa Hrvatskim centrom svjedočila svu utkanu sudbinu u naše živote. U Hrvatskom centru se je od godine 1977. živjela i čuvala hrvatska kultura, odvijao društveni, sportski i politički život, učio hrvatski jezik, pjevale hrvatske pjesme, organizirale tolike svečanosti i zabave, krštavali i vjenčavali hrvatski sinovi i kćeri, ispraćali na vječne počinke oni koji su upravo u ove temelje ugrađivali svoju ljubav i žrtvu, svoj znoj i svoju bol. U Domovinskom ratu, početkom 90. godina, prostori Hrvatskog centra postadoše središte okupljanja svih hrvatskih rodoljuba, koji su pod njegovim krovom tješili jedni druge, sakupljali pomoć u novcu i naravi za ranjene i prognane, zajedno strepali nad sudbinom domovine Hrvatske, nad koju su se tih zlokobnih dana nadvili tmurni oblaci jugočetničke srpske agresije. Hrvatski centar je tih dana svjedočio tugu i bol svoje djece, ali i toliku radost i veselje kada je Hrvatska, oslobođena srbočetničke čizme, ostvarila svoju vjekovnu čežnju, jednoga dana postati slobodna i neovisna država. Posjetimo se na trenutak oduševljenja nazočnih članova Hrvatskog centra pri kraju 1986. godine, koji su svjedočili konačnom spaljivanju svih svojih dugova prema bankovnim lihvarima. Svakako da je tom trenutku nazočio i velečasni Večeslav Šupuk. Draga braćo i sestre, Hrvati i Hrvatice, nemam riječi kojima bi mogao opisati tu neopisivu radost što se večeras nalazim ovdje s vama, da podijelim skupa s vama radost veliku nakon onolikih velikih stremljenja, borbe, živaca, žrtve, ako hoćete i suza, da je ovo izniklo jedan divni, krasni hrvatski cvijet. A te večeri je i hrvatski svećenik Nikola Čabraja čestitao članovima Hrvatskog centra. Moja najveća radost i čestitka bit će svima vama kad dolazite u ovu kuću, ovaj Hrvatski centar. Od danas, od ove večerice osjećajte uistinu kao svojima svome. Da,
to je, vidite, Hrvatski centar sve ove godine bio i svoju 40. godinu doživio. Slaveći ovaj veliki dan, Bogu zahvaljujemo na tom velikom daru da smo to doživjeli. Nije lako biti beskućnik u tuđoj zemlji. Bili su toga svjesni posebno oni koji su ga s velikom ljubavlju gradili. Zahvalivši njihovoj žrtvi, 40 godina imali smo svoj Hrvatski centar. Njegova vrata neka i dalje budu širom otvorena svima onima koji će se u njemu osjećati baš kao svoji na svome. Ti osjećaji nas trebaju gurati i dalje u budućnost i nikako dozvoliti da izigramo povjerenje onih koji su ga gradili, a danas više nisu među nama živima. Dobri Bog neka im ovozemaljsku žrtvu nagradi radostima nebeskoga kraljevstva, a nama živima podari snagu kako bi zajedno sa svojim Hrvatskim centrom hrabro mogli ići naprijed u bolju i sretniju budućnost.